Prošle godine čekali smo veliku vijest ovdje i pričali što bi se moglo dogoditi ako se dogodi. Dogodilo se u samo četiri dana, napravili smo x2. O čemu se sada radi? Što ja to sada vrebam? Što sada to čekam? koje su to vijesti koje se možda slažu, zašto sam spremio malo USDT-a u rezervi kao okidač da isti tren uđem u ovaj projekt, odmah ćemo to proći u nastavku. Prije toga samo napomena, najsigurniji novčanik na svijetu, velika Black Friday akcija Ledger, 30 dolara dobijete u Bitcoinu, svi vi koji kupite do ponedjeljka Ledger, link za 30 bonus vam je u opisu ovog videa, a sada idemo vidjeti koji to projekt sam bacio oko i zašto. Argumenti zašto, što se poklapa, što je to u mojoj ludoj glavi, nešto što me je nagnalo da imam u rezervi USDT i da čekam ovaj projekt. Isti tren ako vijesti postanu onako u tom pravcu, isti tren kupujem, 50%, 60% profit ću staviti da se isti trend proda ako se dogodi i tako dalje. Međutim, ovo je sve naklapanje, ovo je sve ako idemo odmah u temu, koji je ovo projekt i zašto ovaj projekt? Odmah ću vam reći, radi se o Paris Saint-Germain fan tokenu. Ovo je ovdje trenutak kad je Leo Messi potpisao, ovo je ovdje trenutak kad se napravilo X2 u roku 4 dana. Zašto sada mislim da bi se opet moglo nešto ovdje događati? Ovih dana od Odjeknula je, odjeknula je vijest da su Leo Messi i Cristiano Ronaldo bili zajednički u ovoj kampanji od Luis Vitona. slika koja je doslovno srušila internet, slika koja je koordinirano dobila više lajkova nego iti jedna slika ikada na društvenim mrežama na profilu od Cristiano Ronaldo 39 milijuna lajkova, na profilu od Lea Messija 29 milijuna lajkova, plus svi drugi profili priča se o milionima lajkova. Ovdje imamo situaciju da je prije par dana Bayern slansirao NFT kolekciju od Cristiana Ronalda. Prije isto par dana imamo situaciju Leo Messi je uzeo i udio u NFT, znači fantasy soccer game i udio je uzeo, počeo je i on investirati. Znamo podatak da je Leo Messi kad je došao u Pariz, Saint-Germain, da je dio dobio u tokenima od PSG-a, dio plaće, dio, dio iz ugovora, i znamo da bi formiranje ovog tandema, ako pričamo po brendu, možda neće biti toliko po učinkovitosti, ali moguće najveći tandem svih vremena. Jučer je Cristiano Ronaldo i Manchester raskinuli su ugovor. Cristiano Ronaldo je slobodan agent, slobodan igrač. Paris Saint-Germain ima novaca, novac im nije problem. Ja razmišljam, ako ga sad ne dovedu, neće nikada. Ne toliko zbog učinkovitosti koliko zbog brenda. U svijetu nogometa ne postoji nemoguće. Novac diktira sve i ja kažem, Idemo opet biti spremni. Idemo biti spremni kao onda što smo bili spremni, vrebali smo Manchester City ili PSG, čekali smo oba tokena gdje će Messi odabrati da ide, zaradili smo lijepe novce. E sad sam rekao, sada čekam PSG, ako se dogodi, isti tren reagiram. I to sam htio podijeliti sa vama, vi naravno iskoristite do ponedjeljka situaciju, nabavite si ležer, lijepi popus, 30 dolara, lijepi bonus i mi se vidimo uskoro.